Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku kanala RI. Za vas smo večeras pripremili. Brojke oboljelih od šećerne bolesti svake godine sve veće. U riječkom KBC-u se liječi oko 60.000 pacijenata. Šećer bio 33, na rubu kraja. U tijeku je prva faza modernizacije sustava javne rasvjete na riječkom području. Dok god se sve ne zamijeni, će se provoditi, jer se mora u roku 12 godina sve zamijeniti. Po treći put u 12 godina, koliko je usidren, brod Marina napustio je riječku luku. Trenutno smo u brodogradilištu u Kestreni i planiramo biti gotovi kroz nekih 7 do maksimalno 10 dana. Nakon rijeke, spremnici za prikupljanje otpadnog jestivog ulja postavljeni i u Kastvu te Viškovu. Ulje predajemo ovlaštenom koncesionaru koji od toga proizvodi biodizel. Primorje u četvrtak dočekuje Šabac u sklopu LEN Eurokupa. Čvrsta je to momčad, dobro plivaju spremnicu, a možda od Stojanovića koji je srpski reprezentativac, tako da njega bi istakao najboljih igrača na kojih treba obratiti posebnu pažnju. Sutra ujutro još će ponegdje biti pretežno oblačno s kišom, zatim slijedi razvedravanje. Poslije podne djelomice sunčano, ali ne posve stabilno. Danas se obilježava Svjetski dan šećerne bolesti. Zbog ubrzanog i nezdravog načina života kojeg vodimo, broj oboljelih u velikom je porastu. U Hrvatskoj je registrirano 388.000 oboljelih od dijabetesa. Šećerna bolest još je jedna bolest pandemijskih razmjera. Svaki 11. čovjek boluje od dijabetesa, a svaki drugi oboljeli ne zna da je ima. Procjenjuje se tako da je u Hrvatskoj više od pola milijuna dijabetičara, od kojih većina ima tip 2. Da je bolest na početku vrlo tiha i teško prepoznatljiva. U trenucima kad dolaze do njene ubrzanja razvoja, imamo netipične simptome, kao što je pojačano žeđanje, pojačano mokrenje, povećanje apetita. S tim se simptomima susreo i naš kolega, snimatelj i montažer Mauro, kojemu je kao 14-godišnjaku dijagnosticiran dijabetes tipa 1. Nije bilo lako, bilo je odjednom iznenadno, jer prva stvar koju sam isto vremeno i dobio je bila temperatura koja je bila 37,5, 38 otprilike, ali uz temperaturu sam imao i dosta probleme gdje bi spavao po 3 do 4 puta na dan i to po više navrata od 3 sata, čak i više. Mogu bih popiti 10 litara vode bez problema, u roku od sat vremena, a na WC ništa ne bi mogu ići. Na kraju sam išao i pogledati malo krv, krvnu sliku kako izgleda i tad sam vidio da je šećer bio 33, na rubu kraja, kako bi rekao. Prva godina života s dijabetesom bila je teška. Trebalo se prilagoditi novonastaloj situaciji, prisjeća se Mauro. Malo se naviknuti uz terapiju, inzulin i slično. Isto voditi računa o prehrani, koliko masti, ugljikohidrata i proteina unosim u sebe. Ali evo, sad nakon 6 godina ja se osjećam napokon normalno i ovo je postao jedan svakodnevni dio mog života koji uopće ni ne vidim kao problem ni prepreku, nego jednostavno sam naučio ga kontrolirati. Trenutno imam 2 inzulina, jedan je za svakodnevnu uporabu, drugi je za noćnu. Posljednjih godina uočava se značajan porast oboljelih od tipa 1 među djecom i adolescentima, kao i oboljelih od tipa 2 u dobi između 40. i 60. godine života. Bilo bi dobro da se bolest otkrije prije pojave simptoma. Preporučamo kod osoba koje imaju povećani rizik za pojavu bolesti, a to je recimo pozitivna obiteljska anamneza, znači da imamo srodnike koji imaju šećernu bolest tip 2, kod svih osoba koje na neki način su imale povećanu tjelesnu težinu, osoba koje puše, kod žena koje imaju policističnu bolest jajnika ili pak pojavu gestacijskog dijabetesa u trudnoći. Na neke od ovih čimbenika se ne može utjecati, no na zdrave životne navike može, jer razvoju bolesti doprinosi nepravilna i nezdrava prehrana te nedostatak fizičke aktivnosti. To bi značilo zapravo šaroliku prehranu,
ali u smislu da je ograničen unos namirnica koje imaju takozvane jednostavne ugljikohidrate, znači jednostavne šećere, ono što mi okusno osjećamo kao slatko, smanjiti, odnosno u potpunosti probati ukloniti. Obroci bi trebali biti manji i češći, a fizička aktivnost barem 30 minuta bržega hoda dnevno, odnosno između 6 i 10 tisuća koraka. Bolest je doživotna, što znači uzimanje lijekova i terapije do kraja života, uz redovite liječničke kontrole. Kao poruka za one koji su tek bili otkriveni sa dijabetesom, to ne znači da je smak svijeta, to ne znači da je kraj nečega, nego to je jednostavno jedan element u životu s kojim će se trebati prilagoditi. Počela je modernizacija javne rasvjete na riječkom području. Obuhvaća zamjenu više od 13.500 svjetiljki novim i učinkovitijim LED svjetiljkama, što će između ostalog pridonijeti energetskoj učinkovitosti. Projekt modernizacije sustava javne rasvjete na području Rijeke provodit će se u sljedećih nekoliko godina. U tijeku je prva faza kojom je obuhvaćena zamjena oko 1200 rasvjetnih tijela, od njih ukupno 13.500. Dok god se sve ne zamijeni, će se provoditi, jer se mora u roku 12 godina sve zamijeniti. Do sada su izvedeni radovi na zamjeni oko 850 rasvjetnih tijela na području 22 mjesna odbora, a do kraja ove godine izvest će se zamjene i preostalih 350 svjetiljki. Nove LED svjetiljke pridonijet će energetskoj učinkovitosti. Kroz cijelu modernizaciju je, kad se sve zamjeni, očekivana ušteda u potrošnji električne energije je oko 65%. Za osvjetljavanje prometnica odabrane su visoko efikasne LED svjetiljke koje zadovoljavaju svjetlotehničke proračune sukladno zakonskim normama i doprinose zaštiti okoliša. 2019. je izašao novi zakon o svjetlosnom onečišćenju koji nalaže svim jedinicama lokalne samouprave da se u roku od 12 godina zamijeni kompletna neučinkovita i neekološka rasvjeta. Postojeća rasvjeta stara je preko 30 godina. Više nije bilo moguće nabaviti ni rezervne dijelove, to nam je jako otežavalo održavanje. Modernizacijom je predviđena zamjena 85% zastarjelih i neekoloških svjetiljki u sustavu javne rasvjete grada Rijeke. Ostatak od 15% odnosi se na specifične dekorativne svjetiljke za koje se nije dobilo odobrenje konzervatora, što će se naknadno razmatrati. I nisu obuhvaćene tunelska rasvjeta, nije obuhvaćena, to isto moramo poseban projekt, odnosno grad Rijeka mora poseban projekt dati da se izradi, da bi se i tunelska rasvjeta zamijenila. LED svjetiljke koje se ugrađuju kroz projekt modernizacije imaju mogućnost podešavanja snage i svjetlosnog toka u tri različite razine u kombinaciji s pet vremenskih perioda rada javne rasvjete. Brod Marina napustio je Riječku luku, no samo privremeno. Trenutno se nalazi na remontu u Viktoru Lencu, iz kojeg će se ubrzo vratiti osvježene boje, spreman za prihvat gostiju. Jučer je po treći put u 12 godina, koliko je usidren, brod Botel Marina napustio Riječku luku. Prvi puta 2018. radi remonta, u ožujku ove godine radi sigurnosti uslijed izmještanja protubrodske mine, a sada opet radi redovitog remonta. Ovo je bilo redovno i planirano, u pravilu petogodišnja stanka je istekla, ne, i mi smo bili obvezni koji nakon svakih 5 godina odraditi remontno brodogradilište. Trenutno smo u brodogradilištu u Kostreni i planiramo biti gotovi kroz nekih 7 do maksimalno 10 dana ako nam vremenski uvjeti to dopuste. Brod Marina, koji je već urastao u tkivo grada, u luku će se vratiti osvježen. S obzirom da podlježimo pravilima registra brodova, 5 godina je, znači, kao i za svaki brod koji plovi, nama isto uvjet da obavimo pregled na suhome. Mogu reći, evo, prvi rezultati su i više nego zadovoljavajući i ne bi trebalo nikakvih izvanrednih radnji biti na samom brodu ni oplati brod. I naravno moramo malo boju popraviti tako da to lijepo izgleda i s obzirom da se nalazi u centru grada. Tada će pod svoju palubu ponovno primiti goste koji su već najavili dolazak u Rijeku u adventskom periodu. 12. mjesec, evo, već sada rezervacija ima i za smješteni dio poslovanja, ali tako i za ugostiteljski dio koji praktički, evo, kraj 12. mjeseca nam je popunjen. Imat ćemo i doček nove godine na Marini.
Marina je duga 72 metra, široka 10,5 metara. Ima 35 soba sa 100 kreveta, restoran i malu kongresnu dvoranu, a na raspolaganju će od sljedećega tjedna ponovno biti i turistima i građanima Rijeke. Odlaganje jestivog ulja na pravilan način ključno je za očuvanje okoliša. Iz tog razloga, osim u Rijeci, kontejneri za prikupljanje jestivog ulja postavljeni su i na području Kastva i Viškova. U Rijeci se primjerice na godišnjoj razini prikupi i do 9 tona otpadnog jestivog ulja. Nakon Rijeke i na području Kastva i Viškova postavljeni su spremnici za odlaganje jestivog ulja. Riječ je o održivoj sirovini za proizvodnju biogoriva, te se na taj način pridonosi smanjenju emisije CO2. Do kraja ove godine, odnosno do kraja siječnja sljedeće godine, na području svih okolnih općina i gradova gdje Čistoća gospodari otpadom će biti postavljeni novi spremnici za prikupljanje otpadnog jestivog ulja. Spremnici na području grada Rijeke postavljeni su 2021. godine i to na 10 lokacija. Podaci govore kako se godišnje prikupi i do 9 tona otpadnog jestivog ulja. Ulje predajemo ovlaštenom koncesionaru koji od toga proizvodi biodizel. Kako bi se otpadno ulje adekvatno zbrinulo, potrebno ga je preliti u korištenu plastičnu bocu. Kada se boca napuni do vrha, treba ju dobro zatvoriti i odložiti u spremnik. Bez obzira, znači uz spremnik, osim spremnika, korisnici otpadno jestivo ulje bez naknade mogu zbrinuti u jednom od reciklažnih dvorišta kojim upravlja komunalno društvo Čistoća. U spremnike je dopušteno odlaganje korištenog ulja za kuhanje i pokvarenog ulja kojem je istekao rok trajanja. Nije dopušteno odlaganje motornog ulja, otpadnog ulja i maziva, te majoneze, masti i maslaca. Popis lokacija svih spremnika nalazi se na mrežnim stranicama komunalnog društva Čistoće i mrežnim stranicama općine ili grada. Početkom sljedeće godine plan je postaviti spremnike na dodatnih 16 lokacija. Tako će Riječanima biti dostupno ukupno 26 spremnika za prikupljanje otpadnog jestivog ulja. U sljedećem prilogu idemo do Pule, gdje je najavljen program ovogodišnje manifestacije Advent u Puli. Advent će se odvijati od 3. do 31. prosinca na 5 lokacija i donosi 30 glazbenih i isto toliko dječjih programa. Jedna od glavnih lokacija za djecu ostaje Park grada Graca. Osim pregršt predstava i programa, čekaju nas i nova ponuda dječjih sprava za zabavu, a sigurno će najveću interes djece polučiti kućica Djeda Mraza, koja se vraća u park, ali u potpuno novome ruhu. Lokacija klizališta nova je igralište iza osnovne škole Centar i tu vjerujem da nas očekuje možda najveće iznenađenje i u ponudi u dekoracijama. Klizalište se otvara 7. prosinca o 18 sati i na dan otvorenja klizanje je besplatno, a biti će otvoreno svakodnevno od 10 do 22 sata. Glazbeni program započinje 3. prosinca na Portarati, a otvaraju ga Gustafi. Na adventu će još nastupiti Dogma, Matija Cvek, Ide Funkenstein, Vea, Edo Majka, Monarh, Abba Ring, Medea i Teddy Grubica, Mijah, Goran Karan, Goran Bare i Majke, Svemirko i Detour. Koncerti će se odvijati petkom i subotom, a od 22.12. svakodnevno. Tradicionalni glazbeni program održat će se vikendom i na tržnici, a 31. prosinca prilikom pravljenja fritaja od 2024 jaja atmosferu će upotpuniti Vesna Nežić-Ružić i Magnolija. Pokušali smo zapravo složiti program na način da predstavimo i lokalne izvođače, regionalne i naravno hrvatske za sve različite ukuse. Prošle godine su mnogi građani pitali zašto smo se samo koncentrirali na rock i punk. Evo ove godine smo išli korak dalje i željeli građanima koji vole neki drugi glazbeni izričaj ponuditi i nešto drugačiji program. Na Portarati će se održati doček u podne s Lukom Nišetićem, dok će za večerni doček biti zadužen Vojko V i na forumu Indira Forca. Doček Svetog Nikole biti će 6. prosinca na novoj lokaciji Riječkom gatu, a doček Djeda Mraza tradicionalno u organizaciji Twin Horna 16. prosinca.
Ove se godine nastojao gornji dio Đardina obogatiti gastro ponudom i nastupom DJ-eva. Od 21. do 30. prosinca gradom će prometovati besplatni vlakić, čija ruta obuhvaća svih pet adventskih lokacija. Imamo jako puno programa za djecu, imamo sve ove druge klasične isto stvari. Imamo jako puno naših koji se prezentiraju, što mislim da je bogatstvo ovoga grada. I da je to ono što na kraju krajeva i prezentira naš grad, i kad neko dođe na naš advent da vidi isto što je to što mi imamo i od naše kulture i od onoga što imamo za ponuditi. Organizacija adventa koštati će isto kao lani oko 300.000 eura, a za kućice je izlicitirano 78.500 eura. Zaista će biti raznoliki, dinamičan i siguran sa lijep, samo se nadam da će biti lijepo vrijeme, da će biti kiša kao lani, tako da budu svi zadovoljni. Drago mi da su izlicitirane kućice u jednom iznosu čak više nego lani, čisto da mediji dobiju još konkretniju informaciju, i da će to biti zaista na puno mjesta i da će biti programa i za djecu i za odrasle i da će tržnice živjeti. Donio sam odluku da u vrijeme adventa nakon 17 sati radnim danom bude besplatan parking kao i vikendom. Dakle, nakon 17 svaki dan i vikendom da bude besplatan parking, i u razgovoru sa udrugom ugostitelja prihvatili smo da oni rade četvrtkom do 1, a petkom i subotom do 2, naravno u novogodišnjoj noći je to i dulje. Tako da je to jedan dobar bio razgovor i vjerujem, evo to je krenulo od 1.11. Siguran sam da zajednički možemo doprinijeti tome da se i ljudi dobro zabave, da se lijepo osjećaju u tim danima. Ovogodišnji vizualni identitet potpisuje dizajnerica Gordana Brborović, a cjelokupni program manifestacije možete pronaći na web stranici www.adventupuli.hr. Marko Pašalić pridružio se reprezentaciji Hrvatske za nadolazeće utakmice u sklopu kvalifikacija za Euro. Hrvatsku u subotu čeka utakmica u Rigi protiv Latvije, a zatim i protiv Armenije 21. studenog u Zagrebu. Evo kako je poziv komentirao Marko Pašalić. Iznenadilo me jako pozitivno. Mislim da još uvijek sam u šoku da se tako brzo život može promijeniti, san se ostvariti u sekundi. Mene je zvao gospodin Rajić i rekao mi je da moram ići u Zagreb što brže i na okupljanje reprezentacije. Kao što sam rekao na dolasku vama, da mi je to najveći san bio u životu i sad mi se ostvario san. Je to neka, možemo reći, potvrda tvojih dobrih igara, ali i motivacija za dalje da budeš još bolji? Motivacija za dalje da budem još bolji, ali mislim da na terenu dajem uvijek 101% i to vide i navijači i naš klub i svi, cijeli naš stožer, da ja ostavljam srce na terenu i tako ću za reprezentaciju 100% ako dobijem minutažu. Kako su očekivanja od reprezentacije? Vjerojatno si pratio reprezentaciju, očekuju vas dvije bitne utakmice. Pa dvije najbitnije sada. Ja mislim da ćemo odraditi to maksimalno muško, sa punom energijom. Mislim, imam sa čast upoznat tamo dečke kojima sam sanjao. Ja mislim da svi imamo isto mišljenje da moramo odraditi te utakmice maksimalno i da moramo povesti ta 6 boda. Evo Marko, poziv u reprezentaciju, niz tvojih sjajnih igara ove sezone, niz sjajnih pogodaka. Možemo na kraju zaključiti da je dolazak u Rijeku za tebe bio pun pogodak. Pa ja mislim da je, i kad sam potpisivao ovdje sam imao taj osjećaj da ovdje mogu veliko ostvariti i sa ekipom, da imamo jako dobru momčad, i po meni je to najbolja odluka u mom životu bila. I na kraju, bit će se lakše aklimatizirati Marko Pjaca i Nediljko Labrovicu zajedno gore s tobom. Da, imamo naše dečke tamo, je, ali mislim da se ja im mogu uklopiti u cijelu momčad tamo. I nadam se da će mi biti super i bit će 100%, i kažem, sretan sam, presretan sam i zahvalan. Nakon pobjede nad Mornarom u regionalnoj ligi, Primorje u četvrtak dočekuje Šabac u LEN Eurokupu. Pobjedom bi Riječani ostali u igri za prolazak skupine. Primorje nastavlja plivati ubrzanim ritmom, te već u četvrtak od 20 sati na Kantridi igra protiv Šapca. Čvrsta je to momčad, dobro plivaju, spremni su, a možda od Stojanovića koji je srpski reprezentativac, tako da njega bi istakao kao najbolji igrača njihova, na kojeg treba obratiti posebnu pažnju. Imamo sad 2 dana gdje ćemo odraditi svu taktiku i pokušati spremiti se s obzirom na prethodnu utakmicu, gdje je dakle Stojanović pokazao kao bolna točka. U prvoj utakmici Šabac je slavio 10-8, iako je Primorje u zadnju četvrtinu ušlo s prednošću 8-5. Utakmica sa Šapcem
jedna egal utakmica koja je mogla otići na našu stranu, u konačnici otišla je na njihovu, oni su imali podršku publike, igrali su kući. Ja se nadam da ćemo mi ovdje izvući deblji kraj. Zadovoljni su u klubu dosadašnjim dijelom ubrzane sezone. Momčad uspješno pliva na tri fronta. Sve čestitke momcima i stožeru i vjerujem stvarno da ovu utakmicu četvrtak uz podršku publike koju pozivamo naravno dođe, koja je u sve većem broju dolazi na tribine, da dođe opet i ja samo vjerujem da mi možemo tu utakmicu pobijediti. Nakon Šapca, Primorje igra u subotu protiv Solarisa, a drugi tjedan putuje u Hanover, gdje bi se mogao loviti prolazak grupe. Znači, ne možemo reći da moramo i da 100% ćemo proći, ali ako se u četvrtak dobije Šabac, po meni je već nekakva možda i meč lopta taj Hanover, u Hanoveru ta utakmica. Dobiti sve doma i jednu van, ako to prvi uspije, po meni će osigurati plasman. Primorjaši se mogu sad potpuno koncentrirati na europsko natjecanje, jer im je pobjeda protiv Mornara uz poraz Mladosti od Solarisa donijela ostanak u regionalnoj ligi. Zato će nakon Šapca fokus biti na putu u Njemačku. Ja i Darko smo tamo igrali, pa možda malo uspijemo nešto pomoći igračima da pobjede i onda bi to zadnje kolo trebalo biti BVSC u Rijeci. Ako to, znači cilj je da utakmica odlučuje naš prolazak. Onda ćemo jednostavno, ako ne može nikako, ćemo na silu nekako da pobjedimo na mišiće. Prije svih kalkulacija treba pobijediti Šabac na Kantridi u četvrtak u 20 sati, a kako je spomenuto, i gol razlika će možda igrati važnu ulogu. Članovi ženske i muške klape Kastav na međunarodnom zborskom natjecanju u Lisabonu osvojili su 4 medalje. Ženska klapa 2 zlata, a muška 2 srebra. Bili su jedini predstavnici Hrvatske na tom uglednom natjecanju. No pozornost je privukao njihov slučajan susret s dječjim zborom iz Zimbabvea u podzemnoj u Lisabonu. Svatko sa svoje strane pruge. Pogledajte video koji govori više od riječi. Svakako trenutak za pamćenje. A mi smo stigli do kraja dnevnika. Doviđenja do sutra.